Pa evo, nakon dugo vremena europska utakmica, stvarno je bilo lijepo igrati pred ovoliko ljudi, uspjeli smo napuniti dvoranu. Evo, ne znam, atmosfera je bila bolja nego ikad, stvarno za nas mlade je to jedan jako poseban trenutak pred ovoliko ljubušaka i ljudi iz Hercegovine. Odigrati jednu utakmicu protiv ovakvog protivnika, jedna je od najboljih ekipa na svijetu, koja u Bundesligi ima 10 pobjeda, nema još poraza, tu su svjetski igrači. Prvo poluvrijeme s naše strane odlično, jako borbeno. Svi smo dali sve od sebe. Išlo je u drugom poluvremenu, nažalost, eto, malo smo pali. Rekao bi da su i oni ubacili u brzinu više i nažalost nismo mogli pratiti taj ritam dalje. I evo, završilo je kako je završilo. Što za vas znači mladi igrači, posebno zapravo svi ste mladi u izviđaču, ovako jedno iskustvo protiv svjetske ekipe koja se rijetko pojavlja na našim prostorima? Pa da, rijetko se pojavlja na ovim prostorima, ali sigurno za nas mlade da je to jedan veliki izazov, kako bih rekao, uspoređivanje nas, jer smo mi svi mladi, ambiciozni, uspoređivanje sa vrhom rukometa svjetskog, tako da veliki je užitak bio igrati protiv ovakve ekipe. Izviđač je večeras junački pao. Prvo poluvrijeme za pamćenje, atmosfera je izvanredna. Dobar je bio večeras i Mihael Bebek. Imao se 4-5 šuteva, isto toliko golova. Ipak u drugom poluvremenu Fuchs je dodao gas. Jedna teška utakmica. Prvo poluvrijeme smo se stvarno borili. Igrali smo neriješeno. Bili smo agresivni, dobri u napadu, mirni. Ali evo, drugo poluvrijeme smo izgorili, da tako kažem, u želji. Ali eto, junački smo, pa što ste rekli. Bila je ovo i dobra partija pred derbi prvenstva u subotu protiv Borca, jer bito je da je večeras izviđač bez obzira poraz odigrao jako dobro. Pa evo je, u subotu nas čeka još jedna teška utakmica protiv Borca iz Banja Luke. Sigurno da će biti teška utakmica, tako je, pozivam sve gledatelje opet da se u subotu vidimo ovdje. Pokušat ćemo uraditi sve da pobjedimo. Puno uspjeha i hvala lijepo. Hvala vam. Marka Kopljara ne treba posebno predstavljati. Dugogodišnji hrvatski reprezentativac, obišao je mnoge europske velikane. Evo, igrao je Fuchse u večeras u Ljubuškom. Atmosfera dobra, ipak je Fuchse jači, puno. Pa je, ali moram stvarno pohvaliti izviđač večeras. Eto, prvo poluvrijeme posebno, a i u drugom pokazali, znači, da imaju kvalitetu, da se mogu boriti za bodove ove skupine i ništa, samo treba tako sa samopouzdanjem nastaviti dalje. Kako je došlo da dođe u Fuchse, bio si u Paris Saint-Germain, u Barceloni, u Zagrebu, da ne nabrajam? Skoro sam tamo završio još ranije, 2011. i ništa, onda eto 6 godina kasnije. Klub koji, ja mislim, čeka još svjetlija budućnost, evo već sad smo dosta dobri. Htio sam se uvijek naravno i okušati u Njemačkoj ligi, da ipak najjača liga na svijetu. Još jedno pitanje za kraj, vjerojatno pratiš reprezentaciju, novi izborni, puno novih igrača. Pa mislim, pratim, ali stvarno sad sam pravi navijač. Stojim pred televizorom, živce nam se navijam i ne bavim se puno poslom, tko šta, kako i gdje. Znači, pravo navijački. I samo im želim sreću i što bolji rezultat, naravno. I mi tebi puno uspjeha i hvala lijepe. Hvala lijepo.